ali je li Hrvatska doista u mentalnom problemu, odgovorit će nam naš sljedeći gost, predsjednik Mosta i potpredsjednik Sabora Božo Petrov, koji je psihijatar. Dakle, zahtjeva li ovo zapravo jednu vašu stručnu ocjenu ovoga što se događalo sinoć u Saboru? Kad sam ušao u politiku, rekao sam da neću miješati psihijatriju i politiku, tako da ću svoje mišljenje u vezi stručnog dijela zadržati za sebe. Da, mislim, ne bih vas to ni pitala, ali doskočio je ovoga dobro sa svojom opaskom gospodin Beljak. Ozbiljno je sad situacija, zaista jučer, mislim, u Saboru svako malo se prelaze te neke granice ponašanja. Koje su moguće sankcije za gospodina Bunjca? Čuli smo zapravo, očekuju se te nekakve isprike. Pitanje je li to uputa prijetnja smrću saborskom stražaru dala u afektu ili je doista nešto zbiljnije u pitanju. Međutim, za takvo ponašanje koje su sankcije? Dakle, vidjeli smo već da su pojedini saborski zastupnici, pa i iz vašeg kluba znali biti na udaru predsjedavajućih, da ih se udaljavalo. Gospodin Bulj nije mogao 2 dana ući u sabornicu i sudjelovati u raspravama. Što u ovom slučaju? Koliko je ovo ozbiljno? Prvo trebam reći da smatram da nije primjereno oduzimati bilo kojem saborskom zastupniku njegovu imovinu ili bilo koje stvari, ali s druge strane treba najstrožije osuditi bilo kakve prijetnje, kao što smo mi mogli vidjeti da je to jučer iznio gospodin Bunjac. Što se tiče samih sankcija koje se mogu dogoditi, a mislim da ako se gospodin Bunjac ne ispriča, one ne mogu biti primjerene sadašnjim odredbama u poslovniku. Dakle, nemate nekakvu posebnu odredbu, sankciju kojom možete kazniti doslovno prijetnju smrću. I mislim da je to ono najstrože što može ići, da mu se oduzme imunitet i da onda ga osoba i tuži kojoj je on prijetio. S druge strane, ja također moram istaknuti, vladajući danas su stavili samu poziciju Sabora ispod vlade. Nažalost, Sabor više nije neovisno tijelo i najviše zakonodavno tijelo. Oni su ga doslovno pretvorili u ispostavu vlade. I to je tragedija za samu instituciju Hrvatskog sabora. Mi se pokušavamo boriti, ali u trenutku kada oni oduzmu riječ i često je oduzmu mimo poslovnika, a budući da imaju saborski odbor koji tumači kad je saborski zastupnik u pravu ili ne, oni na kraju se to vam se pretvori u kadija te tuži, kadija te sudi, vi zapravo ne možete ništa napraviti, oni vas udalje onoliko koliko oni žele iz sabornice, po potrebi 2 dana. Ja ću vas samo podsjetiti, Miro Bulj kad je udaljen 2 dana iz saborskih klupa, on zapravo mu je bilo onemogućeno da sljedeći dan govori o bitnoj temi koja je bila tada interpelacija, koliko se mogu sjetiti, vezano za samu vladu, jer su se bojali što može gospodin Bulj sve reći. Znači, te sankcije kad se izreču uvijek su sa nekom namjerom i dobro osmišljene? Ne, ja ne govorim da su uvijek. Nekada sankcije budu i onakve kakve trebaju biti, ali vrlo često se zna dogoditi da oni odrede sankciju oduzimanja riječi, odnosno opomene pa oduzimanja riječi i udaljena sa sjednice, onda kad to njima odgovara. Nažalost, i ne opravdaju to baš uvijek samim tim saborskim odborom. I to je šteta, jer time zapravo pokazuju i svoju bahatost i svoju arogantnost. Oni ne bi trebali na mjestu predsjedavajućega biti vojnici neke političke stranke ili vojnici sadašnjeg premijera, nego bi trebali biti jedan od saborskih zastupnika koji se drži samoga poslovnika, a to ne rade. Sve se ovo događalo u trenutku kada je bila rasprava o SDP-ovoj interpelaciji o radu vlade zbog provođenja strukturnih reformi. Međutim, sve to palo naravno u sjenu i zbog slučaja Sanadera, odnosno odluke Vrhovnog suda. Neki vaši kolege su rekli zapravo da je Plenković danas na dobrom putu, da, odnosno to je rekao gospodin Bernardić, ali vaš glavni tajnik Nikola Grmoja je zapravo na neki način tu raspravu o radu vlade preusmjerio na raspravu o Ivi Sanaderu i odgovornosti HDZ-a. Zapravo mi smo svjedoci da neki vodeći ljudi danas i u Saboru i u vladi su bili i bliski suradnici Ive Sanadera. Pa ja samo mogu prokomentirati to što se jučer dogodilo uhićenje. Pa nije valjda da svi ljudi u Hrvatskoj misle da je jedini odgovoran Ivo Sanader.
Pa mislim, mi se trebamo sjetiti u trenutku kada se događalo to kazneno djelo za koje je on na kraju osuđen. On je bio premijer, on je bio čelnik stranke, on je imao cijelu najjaču stranku iza sebe. Pa nisu oni bili djeca u vrtiću. Dakle, svi su sve znali. I zato ne priznajem tu individualnu odgovornost. Dakle, ne može se dogoditi da je jedini on koji je odgovoran za sve, budući da je bio i premijer i čelnik stranke. Nisu ljudi glupi, ljudi jako dobro znaju što se događalo tada. Ono što bih ja istaknuo kao problem, to što se to dogodilo, sad možemo reći i desecima godina prije, umjesto da se dogodi onda kada se je trebalo i osuditi, i provjeriti, i osuditi, sankcionirati, to se događa 15 godina iza kada više nikoga nije briga za Ivu Sanadera, jer on je bivši politički akter. A ono što jest problem, ono što ste vi istaknuli, ljudi koji su tada bili uz njega, danas također obnašaju političke dužnosti, oni su čisti, nevjerojatno. Dobro, ali moram vas pitati o vašoj onda političkoj vjerodostojnosti. Dakle, takav isti HDZ nakon Ive Sanadera bio je poželjen partner MOST-u očito u dva navrata. Vidimo neki dan je Robert Podolnjak se ispričao hrvatskoj javnosti kao dva puta smo išli s HDZ-om. Evo moja isprika koliko je to bilo pogrešno. Ali tada vas ove stvari nisu smetale. Dakle, već tada je Sanader imao iza sebe i nekoliko sudskih procesa, bježanje u zatvor, znamo sad sve što se događa i na županijskom sudu kada su u pitanju optužbe. Dakle, mi nismo doveli HDZ, na vlast su ga doveli oni koji su ih birali na izborima. Mi jesmo sudjelovali iz razloga što smo htjeli biti odgovorni. Odgovorni prema građanima koji su nam dali povjerenje, jer smo htjeli provesti ono što smo obećali. U trenutku kada smo vidjeli da kod njih nema ni P od poštenja, svakom trebate dati priliku. Kad smo vidjeli da nema ni P od poštenja, mi smo otišli. Ono što ću ja upozoriti cijelu javnost, samo tih 6 mjeseci kad smo mi bili u onoj prvoj vladi, vam se nije mogao dogoditi podmetnuti Mercedes u dvorištu nekoga ministra da ministar za to ne odgovara. Sjetite se gospodina Crnoje. Sjetite se ministra Crnoje koji je morao odstupiti ne zbog HDZ-a, odstupio je zbog MOST-a. A da je slučajno HNS sjedio tada sa HDZ-om, ministar Crnoja bi ostao ministar Crnoja. Mi smo samo pokazali, i zato nas HDZ toliko ne voli, mi smo pokazali ljudima da se politika može voditi drukčije, da politika može biti drukčija, da se može funkcionirati čestito, da se može boriti za interes građana. I mi smo odstupili u trenutku kad smo vidjeli da je s njima to nemoguće. To nitko drugi nije napravio. Dobro, drugi put niste htjeli baš sami odstupiti, nego ste bili prisiljeni na to zbog poteza koje je napravio Plenković na onoj čuvenoj sjednici vlade kada se zahvalio, odnosno zamolio tajnicu da napiše. Da, mi smo jako dobro znali što će se događati. To se njegova akcija je zapravo bila reakcija na ono što smo mi vrlo jasno komunicirali. Mi smo tražili, isto kao i u slučaju ministra Crnoje, tražili smo da odstupi ministar financija Zdravko Marić, jer smo smatrali da zbog cijele situacije u Agrokoru je on u sukobu interesa i ne može obnašati dužnost ministra financija. Ne može se izuzimati iz najveće gospodarske afere i cijele situacije i prijetećeg slova. U trenutku kada smo mi to zahtijevali, on nije imao što drugo za napraviti, nego je na kraju nas isključio. Ali mi smo i tada znali što će se dogoditi bez obzira na to. Mi smo platili političku cijenu, ali nismo htjeli izgubiti obraz. I to je isto pokazatelj da se može drukčije. Kada ste još spomenuli ministra Marića, znamo da je zbog slučaja Agrokor je bio dosta izvrgnut i propitivanju javnosti i propitivanju povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Od ovoga tjedna Agrokor je počinje poslovati s napravo sve kompanije koje su bile sastavni dio Agrokora pod novim imenom Fortenova. Vidjeli smo ovoga tjedna, premijer je rekao da je država iskonzumirala svoju ulogu, sada je sve na novim vlasnicima koji kreću dalje. Iz uprave tvrde ovaj novi početak. Što vi mislite nakon svega i ovih svih posljednjih 2 godine Lex Agrokora i svega što je pratilo tu priču? Je li to novi početak? Ovo sve što se dogodilo se moglo i očekivati nakon 2 godine. To je svojevrsni rebranding, ako ga možemo nazvati. A ta je tvrtka sada na privatnom tržištu. Možete samo poželiti sreća novim vlasnicima. Pa bila je prije na privatnom tržištu, onda se umiješala država. Da, umiješala se država iz razloga što je prijetio gospodarski slom. Ono što se dogodilo, nažalost, nije se dogodilo onako kako je MOST predlagao. To je još jedan od razloga zašto smo izašli iz vlade. Predlagali smo drukčije modele. Tada je vrlo jasno komunicirali, bili otvoreni prema javnosti. Oni su izabrali model kakav su izabrali na kraju. Roll-up kredit s kojim se jednostavno ne mogu složiti, niti se iko iz MOST-a slagao. Na kraju
oni su postavili na temelj ovu novu tvrtku, a vidit ćemo, to je njihova odgovornost. U ostalom, gospodin Andrej Plenković je cijelo vrijeme govorio da on preuzima odgovornost za sve. Uh-huh. Što je onda sa Uljanikom? Dakle, nakon što smo ispratili ovu priču s Agrokorom, već mjesecima se bavimo zapravo neizvjesnom situacijom sa Uljanik grupom. Vlada nikako da presječe. Inače, jučer je bila zanimljiva press konferencija u nekim dijelu Milana Bandića, koalicijskog partnera, koji je rekao da je vlada zapravo već donijela odluku o stečaju, ali to još nije iskomunicirala, da prema njegovim informacijama je to kraj, da tu nema nikakvog drugog rješenja. Koji je stav Mosta? Različite su zapravo nekakve ideje oko toga što bi se moglo dogoditi i sa 3. majem i sa Uljanikom. U koji je stav Mosta? Što se tiče vlade i Uljanika, pa vidite da apsolutno sve akcije koje poduzima vlada zapravo idu, nažalost, u okončanje samoga Uljanika 3. maja. To ide prema stečaju. Da je vlada htjela nešto napraviti, mogla je napraviti, nije trebala kao udav gušiti zadnjih godinu dana. Danas smo došli u situaciju da su na kraju dosta je radnika otišlo, narudžbe su otkazane, pitanje kako Uljanik može nastaviti s radom, i to je zasluga ove vlade. Nije sav ova igrokaz koji se danas događa između IDS-a i HDZ-a je licemjeran, ali posebno me ona pogađa licemjerje IDS-a. Oni su žarili i palili nesmetano Istrom 30 godina, sad peru ruke, kažu nije to naš problem. Oni tvrde da nisu nikada utjecali na to tko će biti u upravi, da to nije stvarilo nekakve lokalne samouprave, nego i vlade. Hrvatska vam je mala zemlja, a Istra je još manja. I mislim da ljudi jako dobro u Istri znaju tko je što radio po Istri 30 godina. A što se tiče samoga rješenja za Uljanik, pa mislim, sva su vam rješenja na stolu. Kao i za sve druge stvari, samo sustav kakav je danas odgovara baš najvećim političkim strankama tipa HDZ-a. Rješenje je trebalo biti jednostavno od strane vlade. Trebali su staviti kvalitetnog menadžera, trebali su procese učiniti transparentnim, otvoriti knjigu, znati sve što se radilo, omogućiti. Ali država sa svojim postotkom dionica nije mogla odlučivati o predsjedniku uprave. Dakle, trebali su također tražiti kvalitetnog partnera koji će ući u restrukturiranje s privatnog tržišta. Sve su oni to mogli napraviti. Samo ima jedan problem. Tražio. Ima jedan problem. Što kad se vi raspišete... Ima jedan problem u svemu tome. Zadnjih desetaka godina uloženo je više desetaka milijardi kuna. I kad se otvore knjige, ako se ikada otvore, onda će se moći vidjeti što se dogodilo sa tim desecima milijardi kuna, nas običnih, vas, mene i ostalih. Pa onda očito najbolje ugušiti apsolutno sve, da Hrvatska izgubi i znanje o brodogradnji i industriju, da na kraju budemo osuđeni samo na ugostiteljske uslužne djelatnosti i turizam, nego da se apsolutno sve to sačuva, će to Hrvatskoj biti potrebno. Evo, oni su odabrali doslovno gušanje da ne bi se na nikakav način moglo izaći u javnost. Dobro, pa, taj scenarij smo gledali cijelo vrijeme. Postoje, to sam htjela pitati, u ovom trenutku, s obzirom na sadašnju situaciju u Uljaniku i 3. maju, vidite li vi tu mogućnost spašavanja toga? Pa oni nama ne mogu niti dati, oni nama ne žele dati informacije što se zapravo događa u Uljaniku, kakva je financijska situacija u Uljaniku, niko ništa ne zna. Dakle, vi trebate biti Baba Vanga ili Nostradamus da biste mogli pogađati što oni... Ne, jasne su već napravljene, su neke kalkulacije koje radio i ministar gospodarstva i ministar financije. Dakle, neka izlože, neka daju apsolutno sve na uvid. Neka naprave transparentnim konačno proces, ali kažem vam, neće to napraviti, ne žele to napraviti, jer bi onda moglo izaći kako su potrošene milijarde kuna koje smo mi svi uložili tamo. Dobro, ali kako su potrošene te kune i milijarde, nije odgovornost isključivo ove vlade, dakle, djelomično? Apsolutno svih, ali najviše HDZ-a, koji je najviše bio na vlasti zadnjih 30 godina. Mhm. Dakle, mislite da nikad nećemo saznati te pojedinosti? Znamo da se vode sad neki kazneni procesi, da su neki ljudi što bivši, što sadašnji u istražnom zatvoru. Ne vjerujem da će ikada, nažalost, doći do toga. Ja bih volio da konačno pravosuđe profunkcionira, ali teško, ja ću vas podsjetiti na jednu epizodu koju smo mogli svjedočiti u Saboru u trenutku kada smo tražili istražno povjerenstvo oko Agrokora. Pa baš HDZ ga isključuje u trenutku kada se počelo tek otkrivati i to ono što se događalo prije 15 godina, brže bolje su ga ugasili. Mislim, imate situaciju u novinama gdje jedan visoko pozicionirani HDZ-ovac indirektno prijeti preko novina članu IDS-a ako budu puno pričali da će biti sankcionirani. Mislim, sve je jasno. Oni su njih učinili dizačima ruku, svi sve znaju ko je šta radio, a nažalost
tu će ispaštati upravo tisuće obitelji, ljudi koji su radili ili radili direktno u Uljaniku ili su radili u svim onim djelatnostima okruženima oko brodogradnje. Uh-huh. Naravno, vjerojatno sama odluka o stečaju razlačit će se do europskih izbora. Most je predstavio svoju listu, zna se tko je vaših 12 kandidata. Sad se tu uvijek propituje treba li predsjednik stranke biti nositelj liste kad vi sami ste u startu rekli da ne želite ići u Bruxelles, da li je to nekako na vlakuša birača onda da vaše ime potegne možda neki bolji rezultat? Ja sam potpuno transparentno, kao i apsolutno svemu, rekao da ja neću ići u parlament, ali mi smo u Mostu donijeli tu odluku iz nekoliko razloga. Mm-hmm. Broj jedan, danas vam je sramotno niska izlaznost za EU izbor. Imate 25% je bilo na prošljim izborima. Osim toga, vidjeli smo na koji način vladajući koriste apsolutno sve resurse što ne bi smjeli koristiti zato što su u vlasti u Ličko-senjskoj županiji doslovno su iskakali iz svakoga grma. Osim toga, odlučili su utući 3-4 puta veću lovu i financijska sredstva za kampanju što smo ih osujetili. Barem smo javnosti to rekli. Sve to je razlog zašto smo morali pokazati ljudima da su ovi izbori bitni. Bitni su izbori u kojima vi šaljete predstavnika Hrvatske u Europski parlament. Ne da on tamo bude nečiji sluga, kao što je bio do sada, koji će samo klimati glavom, zato što oni očekivaju nakon svega eurokarijere. Ja to zovem eurouhljebništvo, doslovno. Mi nemamo s tim problema. Mi ne sanjamo eurokarijere i zato smo slobodni i možemo reći dobro, što mislimo. Dobro, ali sada vi sad ovim svojim izjavom na neki način se ne baš pohvalno izražavate ljudima koji doista rade u Europskom parlamentu. Dakle, to je nekakva Europski parlament, nije baš nekakva uhljebnička pozicija. Mislim, uvijek se ne, može ne, tako... Da, pa će, ono što je problem danas Europskog parlamenta i Europske unije je ogromna distanciranost od naroda. I vi imate doslovno su od sebe napravili elite. A ono što je još veći problem, problem je što oni pomalo oduzimaju nadležnosti za što ne bi trebali članicama državama Europske unije, prebacuju na sebe nadležnosti, čak i kad to nije u interesu i u koristi zajedničkog djelovanja. I onda vam se na kraju događa da vam se lagano počinje stvarati nekakva naddržava. Ja sam zato da Europska unija bude zajednica ravnopravnih, jednakih država članica, a ne da postoje nekakva naddržava i da meni tamo netko iz Brisela govori kako ja trebam ali živjeti u Hrvatskoj. Ali sjede se za zajedničkim stolom, postoje dakle, vijeće ministara, donose se neke odluke, Europska komisija, dakle vrlo je relativno jednostavno postavljen taj sustav, dakle svatko može participirati i primjenjivati pravila koje se donose konsenzusom na nekakvim sjednicama. Dakle, evo daću vam jedan primjer. Način na koji se bira danas predsjednik Europske komisije, a što je odlučeno ili kako je bilo to definirano Lisabonskim ugovorom. Dakle, malo pomalo oni oduzimaju pravo ne samo državama članica nego i Europskom parlamentu, stvarajući lagano od toga jednu vladu, jedan parlament, jednu naddržavu. Ja sam protiv toga. Znači, ne možete izigravati pravila igre, ugovore koje ste donijeli i tako malo pomalo osvajati, zabijati zastavice i gušiti. To vam isto, znači ono što rade, vam je doslovno kao kad stavite žabu na tavu, pa lagano povećavate temperaturu, ona u jednom trenutku ni ne zna da se kuha, a kuha se. A to je ono što rade. Dakle, mi moramo omogućiti da u slučaju kada je potrebno zajedničko djelovanje, da to bude zajedničko djelovanje, da to bude u koordinaciji. A za one stvari gdje nije potrebna nadležnost Europske unije, to treba ostati u nadležnosti država članica. Dobro, ali na što točno mislite kada to govorite? Koja nadležnost Europske unije vas smeta, koja ulazi u neki integritet svake države? Koje su to... Smeta me više stvari, a ono sada ću se samo vratiti trenutak na ovaj dio kad ste rekli da mi možemo jednako odlučivati. Pa baš ćemo vidjeti. Dakle, sada se preporuča, koliko sam mogao vidjeti u novom proračunskom razdoblju za Europsku uniju, preporuča se da će se smanjiti omotnica, odnosno financijska sredstva za Hrvatsku, na primjer za poljoprivredu. Uopće, na primjer, nije predviđeno da ljudi koji se na kraju školuju, država koja omogući školovanje 15 godina skoro školovanja ljudima i koji odu nakon toga iz Hrvatske u druge razvijene zemlje, te razvijene zemlje sluđu i samo kažu hvala. Nema apsolutno nikakve na kraju nama povratne pomoći jer smo mi školovali tu osobu i omogućili. To su, na primjer,
načini na koji se može Hrvatska osigurati, na način na koji oni mogu pomoći Hrvatskoj i reći ok, vi jeste jednakopravni, vi ste nama, na primjer, školovali ljude koje mi nismo mogli školovati, mi ćemo zbog toga vama uzvratiti sredstva, obeštetit ćemo vas na neki način. Jer stvarno vjerujete da ćemo biti tu jednakopravni ili će nas koristiti kao radnu snagu? Do sad se to nije pokazalo slučaj. Da smo jednakopravni, onda bi mi mogli u tim tijelima Europskog parlamenta, Europske unije, tražiti to. I dobili bi naknadu, dobili bi nešto nazad. Nećemo dobiti, nažalost, ništa. Parlamentarcima koji će tamo sjediti, neke stvari koje su iz različitih stranaka predlagali hrvatski europarlamentarci su prošli kroz amandmane. Dakle, postoje uvijek instrumenti na način na koji doslovno se mogu... Doslovno ste dobili mrvice. Niste dobili jednaka prava. I ono što mogu reći, danas nemaju jednako pravo Nijemac u Njemačkoj i Hrvat u Hrvatskoj u Europskom parlamentu, jer nas se tretira kao državu drugoga reda. Ono što mogu također reći... Kako se tako tretira, pa, to je jedna isto jedna od stvari pitanja, je i tu problem. I zato ja pozivam građane da izađu 26.5. Jer ljudi koji su odlazili tamo ispred Hrvatske nisu branili boje Hrvatske, nego su branili boje svoje političke stranke, nažalost. I gledali kako će oni sebe ugraditi i svoje eurokarijere nakon što završe sa svojim zastupništvom u Europskom parlamentu. Hrvatska treba dobiti svog predstavnika koji će se boriti za interese Hrvatske, a ne za to, za nekakve, doslovno ću reći, briselske čate. Gospodine Petrov, hvala vam lijepo na ovom gostovanju. Naravno, pratit ćemo i kampanju i ne samo MOST-a, nego i svih stranaka. Još jednom hvala na gostovanju. Hvala vam.